Nalazimo se u prostoru nekadašnje mesnice. Namjena ovih 20 kvadrata nekoliko je puta mijenjana, a jedina su konstanta ove bijele pločice. No i to će se uskoro promijeniti jer prostor gdje se nekad rezalo meso, a danas se reže kosa, dobit će sasvim novo lice. U istom su prostoru već dva frizerska salona neslavno završila. Zato se nova vlasnica Željka nada trećoj sreći u crveno-bijeloj kombinaciji. Potrebno joj je novo ogledalo, polica za šampone i ručnike, a i kameni pult je već dao svoje. Htjela bi promijeniti laminat, rasvjetu, da bude nekakva hollywoodska rasvjeta, po mogućnosti. Zastor koji je tu s moje desne strane. Pločice koje bi jako, ali jako, jako htjela maknuti kako god. Dobro bi došla promjena postojećeg sata, to bi bilo jako lijepo. Već su mi komentirali da je onak, nije baš za taj prostor. Naljepnice dekorativne, da razbijemo monotoniju u slučaju da će to biti crveno, bijelo, pa znači s njima da bude onak veselo, a ugodno. Šta ćemo s naljepnicama? Imaš ti kakvu ideju? Cure će dati neku ideju? Da, mi ćemo si smisliti nešto da bude fora, možda otkačeno sa tim crvenim detaljima, uh-huh. Da bude žarke boje i možda neke bež nijanse na ovom zidu. Vidjet ćemo kakav će biti zid. A neka tema? Znaš već unaprijed ili? Možda nešto onako malo sofisticirano, nježno. Budemo vidjeli. A čekaj, ali koje je ime salona? Ime je Ritz. Ritz? O, tako, onda mora biti nešto onak, fina. Da. Možemo napraviti sve na točkice. Eto je bilo fora. Točkasti prostor ili da, tako može, vidjet može, vidjet ćemo. Ti mi pošalji svakako predloge pa ćemo zajedno odlučiti šta ćemo napraviti. Pa da, skupa ćemo doći do nekog rješenja. Okej. Kako su Gugu cure dobile priliku u suradnji s Mirjanom osmisliti i dizajnirati cijeli prostor, znali smo da nas čeka nešto vrlo kreativno. Za početak razbili smo stare pločice i pogledali zidove koje smo, kako bi vizualno povećali prostor, gotovo sve obojili u bijelo. U istom smo tonu osvježili i stropnu lamperiju i stare ormariće. Po pitanju zida, nasuprot ulaznih vrata, bili smo malo hrabriji. Bijeli zidovi su sjajna scenografija za igru bojama. Mi smo se odlučili za snažnu vatreno crvenu koja će uz poneki crni detalj odigrati glavnu ulogu u ovom makeoveru. Stari žučkasti zamijenili smo novim Wenge laminatom. Osim što ima nisku razinu oksidacije, otporan je na vlagu i habanje. Granitni pult obložili smo crnom folijom. Postavili dva nova ogledala te prema želji vlasnice uz postojeću i takozvanu hollywoodsku rasvjetu. Kutak u kojem će mušterije čekati svoje red na frizuru dobio je dvije nove police, stolić i lampu, dok smo stari dvosjed zadržali i na njega smo stavili samo crveni prekrivač. Nove zavjese iskoristili smo za podizanje izloga, kao i za odvajanje salona od pomoćnih prostorija. Obnovili smo policu s frizerskom opremom i stari stalak za ručnike. Gumu cure su se ponovno poigrale bojama i odlučile za tirkiznu. Na samom kraju na red su došle i dekorativne naljepnice. Za unutrašnje salona smišljali smo naljepnicu dekorativnu, ali željeli smo joj dati neku dodatnu svrhu. Kako je sam salon zasebna kućica u cvijeću, htjeli smo taj vanjski dio unijeti i unutrašnji prostor, tako da smo se odlučili za jedan tako prirodni motiv. Jednu granu od drva sa hrpom raspršenih listića. Ti listići idu iz smjera vrata, tako da u biti dostavljaju dojam kada se ulazi u salon da pomiču, taj vjetar pomiče listiće koji lete po cijelom zidu. Granu smo odlučili iskoristiti jer na tom dijelu je vlasnica inače imala vješalicu, tako da klijenti kad dođu imaju gdje objesiti stvari. Pa smo tako ukomponirali u granu koja je od tapete stvarne 3D vješalice da se može i koristiti. Kako bismo osvježili i vanjski izgled salona, okvire prozora i vrata obojili smo srebrnom bojom koja se nanosi izravno na hrđu. Vrlo je zahvalna jer sadrži zaštitu, premaz i završnu boju u jednom. Wow!
Wow! Sajža, dobro. Odlično je. Nisam kam da pogledam prije. Evo, mi smo ti pripremili još jednim iznenađenjem. Majčicu sa motivima, znači s tapete da ti pače. Wow, super. Super, super, hvala curke. Ništa. Hvala.